Teško da ćemo na ovome svijetu ikada dobiti potpuni odgovor na pitanja bolesti i patnje, jer naša domovina uopće nije ovdje. Naša domovina je na nebesima. Isus jasno govori: moje kraljevstvo nije od ovoga svijeta. Mi jesmo u svijetu, ali nismo od ovoga svijeta. Trpljenje nas čuva od toga da nam ovaj prolazni zemaljski svijet ne postane previše privlačan. Tko bi onda htio napustiti ovaj svijet kada bi nam svima bilo tako lagodno? Više ne bismo čeznuli za vječnim domom. Trpljenje na ovome svijetu naša je priprema za vječnost i vječnu radost s Gospodinom. Iako patimo, mi u našoj patnji nismo sami. Nije da Bog samo dopušta patnju i da On gore sjedi na nekom prijestolju i gleda nas kako patimo. Ne, Bog pati s nama. Isus je naš supatnik. Dok patnja nama dopušta da patimo s Isusom, Bog nam dopušta da mu sličimo. Naš je cilj da budemo što sličniji Kristu. To zapravo možemo smatrati privilegijom što možemo patiti s našim Gospodinom. Bog iz zla i patnje uvijek izvodi nešto dobro. Naša patnja nikada nije besmislena, osim ako je mi sami ne učinimo takvom. Najgora patnja je ona koju mi odbijamo, koje se panično bojimo. Samoj patnji nadodajemo breme odbijanja ljutnje i onda to boli još više nego i sama patnja. Ako mi pristanemo na patnju, zagrlimo taj križ, odjednom to više nije ta ista patnja. Odjednom je to nešto lakše. Bog je vjeran i nikada nas neće ostaviti. Ali On nam daje snagu samo za izvornu patnju, ne i za onu koju mi sami umislimo i sebi natovarimo. Bog patnju dopušta radi većeg dobra, da nas pročisti i preobrazi, da uništi našu sebičnost i oholost, da nas dovede bliže sebi. Kada nam sva medicina ovoga svijeta ne može pomoći, onda shvaćamo koliko zapravo ovisimo o Bogu i koliko neke stvari uzimamo zdravo za gotovo. Trpljenje nas uči moliti, naša molitva je sve dublja i smišljenija i kao takva onda nas preobražava iznutra. Patnja je put do pronalaska Boga i povratka njemu. Zar nije najveće dobro da preko patnje budemo spašeni i zadobijemo vječni život? Bogu često postavljamo ova zašto pitanja i imamo neka svoja mišljenja o svemu i predodžbe, što bi i kako trebalo biti, ali Bog nam fino kaže: jer moje misli nisu vaše misli i vaši putovi nisu moji putovi. Ne, kako je nebo visoko nad zemljom, tako su moji putovi visoki nad vašim putovima i moje misli nad vašim mislima. Trpljenje je sastavni dio našega života, ono nas zapravo priprema za vječnost.